Nacionalni mediji otkrili kako je gradonačelnik i saborski zastupnik Mato Franković prekršio zakon i oštetio državu i grad za više od 30 milijuna kuna i to u predmetu izdavanja lokacijske dozvole za rekonstrukciju hotela Sumretin. Iz gradske uprave na sve poručuju, gradonačelnik je svjestan da radi te da je radio sve po zakonu, jednako kao i njegovi suradnici. Razgovarali smo s dubrovačkim gradskim vijećnicima kojima je investitor poslao dokumente. Pojedinci su uzdržani, a Mostov Maro Kristić i ovaj put odriješit. Ukoliko je to zaista tako, nažalost, vjerojatno ćemo onda morati imati opet prijevremeni izbor. Ovo nije prvi put da se diže prašina oko rada gradske uprave i zamjenice gradonačelnika. Krajem 2018. protiv Olande Tokić vodio se postupak pred povjerenstvom za odlučivanje o sukobu interesa vezano za pogodovanje u aferi Okrajak. Prisjetimo se što je tada gradonačelnik izjavljivao. Ova gradska uprava je gradska uprava bez afere. I ova gradska uprava će možda nešto što smo obećali napraviti više ili manje. Možda ćemo negdje i pogriješiti. Ali sigurni budite, u 4 godine našeg mandata mi nećemo imati niti jednu jedinu aferu. Stanovnicima Košice digli se na noge zbog svakodnevnog naplaćivanja kazni, a mjesta za parkiranje nema. Spominju i prosvjed kako bi gradskoj upravi skrenuli pažnju na ovaj gorući problem. Dobar vam dan, poštovani gledatelji, pratite Dnevnik. Nacionalni mediji objavili su kako je gradonačelnik i saborski zastupnik iz redova HDZ-a Mato Franković prekršio zakon i oštetio grad Dubrovnik te državu za više od 30 milijuna kuna. Naime, on uz pomoć zamjenice Orlande Tokić i upravnih tijela grada Dubrovnika navodno spriječava investicijski projekt rekonstrukciju hotela Sumretin koji bi realizacijom državnom proračunu donio gotovo 23 milijuna kuna tijekom iduće 2 godine, a gradu Dubrovniku kroz komunalne troškove i ishođenje upravnih akata više od 7 milijuna kuna. Već 18 mjeseci tvrtka Consultants DOO čeka na izdavanje lokacijske dozvole za rekonstrukciju hotela Sumretin. Samo u razdoblju od 27. travnja do 3. rujna ove godine ova dubrovačka tvrtka uputila je čak 6 pritužbi na rad upravnih tijela grada Dubrovnika i gradonačelnikove zamjenice Orlande Tokić. No gradonačelnik nije dostavio odgovore niti se očitovao na pritužbe. Time je prekršio članak 29 statuta grada Dubrovnika prema kojem je dužan odgovoriti u roku od 30 dana. S obzirom na nedostatak komunikacije iz gradske uprave, investitor jučer popodne šalje dokumente svim gradskim vijećnicima. Moli ih da gradonačelnika pitaju sljedeće. Jeste li uputili svoju zamjenicu Orlandu Tokić da izvrši uvid u projektnu dokumentaciju, odnosno u spis koji se nalazi u nadležnom upravnom odjelu, na temelju koje se vrši postupak ishođenja lokacijske dozvole rekonstrukcije hotela Sumretin? Jeste li primili izvještaj izrađen od zamjenice Orlande Tokić o izvršenom uvidu u projektnu dokumentaciju na temelju koje se vrši postupak ishođenja lokacijske dozvole rekonstrukcije hotela Sumretin, u kojem su predloženi postupci i radnje kojima se može ometati izdavanje predmetne lokacijske dozvole? Jeste li taj izvještaj dalje proslijedili upravnim odjelima na postupanje? Zašto niste izvršili nadzor nad radom zamjenice Orlande Tokić i upravnih odjela temeljem primljenih tužbi sukladno statutu grada Dubrovnika? Sukladno pravilima struke, reakciju na ove navode tražili smo od gradske uprave i gradonačelnika. Pitali smo i sljedeće. Zašto su se prema navedenim tvrdnjama gradonačelnik i njegova zamjenica Orlanda Tokić umiješali u postupak izdavanja lokacijske dozvole za rekonstrukciju hotela Sumretin? Zašto grad Dubrovnik krši zakon o općem upravnom postupku zbog nedonošenja rješenja u propisanom roku? Iz grada Dubrovnika stiže odgovor kako lokacijska dozvola investitoru za rekonstrukciju hotela Sumretin nije neizdana, već je u postupku izdavanja. U postupku izdavanja potvrde na posebne uvjete nadležni upravni odjel za promet je iznio primjedbe koje su se odnosile na širinu nogostupa u odnosu na prometnicu. Upravni odjel za izdavanje i provedbu dokumenata prostornog uređenja i gradnje je investitoru uputio zaključak i u tom dijelu investitor ispravio projekt temeljem navedenog zaključka. Daljnom analizom zahtjeva, upravni odjel za izdavanje i provedbu dokumenata prostornog uređenja i gradnje utvrdio je kako je projektnom prostoru teretane predviđen u garažnom prostoru, što je GUP-om zabranjeno.
Prema našem GUP-u, u podrumskim prostorijama se ne smiju obavljati aktivnosti te vrste. Sukladno svemu navedenom, investitoru je dostavljen zaključak o tim nedostacima. Možda je investitora navedeni zaključak iznenadio, budući da su do sad investitori malo više razgovarali s našim referentima, a manje su zaključke dobivali u pisanom obliku službenim putem, kako procedura i nalaže. Međutim, investitor tvrdi, ispravili su nedostatke i dostavili dopunu predmetnog zahtjeva, što upravo i gledate. S obzirom kako je tema kompleksna, a konkretne odgovore zašto je gradonačelnik prekršio zakon Republike Hrvatske i statut grada Dubrovnika, te je li proveden nadzor nad radom njegove zamjenice Orlande Tokić i upravnih odjela, na temelju navedenih pritužbi nismo dobili, gradskoj upravi smo ponovili pitanja. Odgovor je stigao vrlo brzo. Vezano za vaš upit gradonačelnika, Mato Franković svjestan je da radi, te da je radio sve po zakonu, jednako kao i njegovi suradnici. Čuli ste, iz gradske uprave tvrde, rade sve po zakonu. Svakako, upit na ovu temu uputili smo i Vladi Republike Hrvatske, s obzirom kako je gradonačelnik ujedno i saborski zastupnik. Čim dobijemo odgovore, izvijestit ćemo javnost, a temu svakako nastavljamo pratiti i u tjednu pred nama. A s obzirom kako su u cijelu priču uključeni gradski vijećnici kojima se investitor obratio kako bi im ukazao na činjenicu da gradonačelnik krši statut grada Dubrovnika, te da postoje čvrste indicije da su oni njegova zamjenica utjecali na postupak izdavanja lokacijske dozvole, što je protivno zakonima Republike Hrvatske, tražili smo i njihove reakcije na ovu cijelu situaciju. Dokumentacija koju su iz tvrtke Consultants poslali medijima i gradskim vijećnicima podigla je dosta prašine. Puno govori i reakcije dubrovačkih političara koje su uistinu različite. Maro Krisić kaže cijeni što je podnesak potpisan imenom i prezimenom direktora tvrtke. Od prozivke je zasad suzdržan, no kaže kako svatko mora preuzeti odgovornost ukoliko je nešto pogrešno učinio. Mi gradski vijećnici dok ne dobijemo sve odgovor u cijelosti na postavljena pitanja, ne možemo optužiti ni gradonačelnika ni zamjenicu, ali svakako očekujemo da ćemo dobiti eksplicitne odgovore na pitanja koja su upućena. Ukoliko je to zaista tako, nažalost, vjerojatno ćemo onda morati imati opet prijevremene izbore, što nije lijepo ni ugodno. Krisić očekuje da će se na sljedećoj sjednici gradskog vijeća raspravljati o ovoj temi, te da će iz gradske uprave dati objašnjenja na optužbe iznesene u javnom prostoru. S druge strane, vijećnik Nikša Selmani nije siguran je li gradska vijećnica pravo mjesto za raspravu o spomenutom slučaju. Gledajte, kada bi tako svatko slao nekako nešto s čime je nezadovoljan, vezano recimo u lokacijske dozvole, građevinske dozvole, onda to mislim da bi gradsko vijeće bilo ono stvarno čudno. Ne mislim da bi trebalo biti predmet na gradskom vijeću, no svakako mislim da bi odgovoran gradonačelnik trebao ipak u interesu javnosti nešto reći javno po tom pitanju. Pa ipak Selman ističe kako bi se o svemu trebale detaljnije očitovati gradska uprava i nadležni upravni odjel kako bi svi vijećnici, ali i šira javnost, bolje razumjeli okolnosti ovog slučaja. Za komentar smo pitali čelnika SDP-a Jadrana Barača. Kaže kako je odgovornost gradonačelnika da vrši nadzor nad svojim upravnim odjelima kako bi se ispoštovali svi zakonski propisi. U cijeloj ovoj priči je zapravo sporno zašto javnopravno tijelo, odnosno upravni odjel grada Dubrovnika, ne postupa po zakonu. Dakle, ovo je vrlo jednostavni problem. Upravni postupak u kojem su se dužni oni očitovati u zakonskom roku. To je, dakle, ima tu puno problema. Kako će to naš gradonačelnik riješiti, to je na njemu. I na kraju krajeva to će se odraziti na njegov izborni rezultat. Barač ističe kako će rado ovo pitanje postaviti na predstojećoj sjednici gradskog vijeća, s njime se slaže i HNS-ova vijećnica. S obzirom da su iznesene ozbiljne optužbe, očekujem da će gradonačelnik biti spreman odgovoriti na vijeću na sva postavljena pitanja i iznesene navode. Ali moram naglasiti da kao legalist moram čuti drugu stranu priče oko ovog slučaja kako bi donijela konkretan sud. Ali ukoliko su ovi navodi točni, nažalost, šalju jednu nimalo laskavu sliku rada gradske uprave. Čelnik Dusra, ujedno i koalicijski partner HDZ-a za Dubrovačku televiziju, rekao je kako bi svi gradski pročelnici trebali u startu imati odgovornost da sve rade po zakonu, a stječe se dojam da na odgovornost poziva i prvog čovjeka grada.
Gradonačelnik je taj koji bira svoje suradnike i svoje ljude i ja se nadam da je da sve koji je izabrao da je su na najbolji mogući način odradili svoj posao. Sada je na institucijama da vide što se sve u tom samom procesu događalo, pa ćemo nakon toga biti pametni. Dodajmo kako ovo nije prva takozvana afera u kojoj se spominje zamjenica gradonačelnika Orlanda Tokić. Pitali smo vijećnike kako gledaju na to i je li njen već odavno narušeni imidž zapravo svojevrstan utag aktualnoj vlasti. Ukoliko se potvrdi da je zamjenica zaista imala svoj utjecaj na ovaj predmet, onda će se potvrditi da je gradonačelnik svojevremeno lagao kada je uloga zamjenice gradonačelnika gospođice Tokić u pitanju, jer on je vrlo jasno i nedvosmisleno i povjerenstvo za sukob interesa rekao da ona ne obrađuje niti da radi na pitanjima koji se tiču izdavanja građevinskih dozvola. Dakle, ukoliko se to zaista pokaže istinitim, mislim, stvarno nakon toga više nema razgovora o ničemu nego o novim izborima. Ne bi govorila o utezima, međutim govorila bi o odgovornosti. A što se tiče pitanja odgovornosti, moram napomenuti kako je za vođenje kompletne gradske uprave, pa tako i svega što se tiče nadzora rada pročelnika kao i njegovih zamjenica, odgovoran je slučajno gradonačelnik. Sljedećeg tjedna svakako će se znati više detalja o ovom slučaju, a čini se kako puno toga ovisi upravo o daljnjim očitovanjima i reakcijama gradske uprave. Prašina oko rada aktualne gradske uprave dizala se do sad više puta, a najburnije krajem 2018. oko takozvane afere Okrajak. I tada je u fokusu javnosti bila zamjenica Mata Frankovića Orlanda Tokić. 21. studenog 2018. dubrovački gradonačelnik Mato Franković saziva konferenciju za medije i objavljuje sljedeće. Zamjenica Tokić neće imati nikakvih zaduženja u gradu Dubrovniku i bit će izuzeta iz svih dužnosti koje su u njenoj nadležnosti. Nakon pravorijeka povjerenstva za sukob interesa donijeću daljnje odluke. Razlog takozvana afera Okrajak povezana sa zemljištem u Lapadu. Franković je tada isticao kako je svu dokumentaciju proslijedio povjerenstvu za odlučivanje o sukobu interesa, te kako je Orlanda Tokić svu dokumentaciju vezanu za projekt u Lapadu na spornoj parceli, to jest Okrajku zemljišta, potpisala prije nego je bila i kandidatkinja za zamjenicu gradonačelnika. Na vijećnicima je naravno da mogu izreći sve što misli. Ponavljam, jedini razlog povlačenja točke je isključivo bio onaj da je postojala opravdana sumnja koju je izrekao gospodin Kristić, da je netko trgovao nekretninom, a bez da je prethodno kupio, a nekretnina u vlasništvu grada Dubrovnika. To je po meni nedopustivo. A ovo sve drugo su posljedice cjelokupne priče koja je iza toga izašla na vidjelo. Dakle, nikakvih problema ne bi bilo da je gospodin Konjuh, odnosno tvrtka Primorje gradnja, sad sam izrekao vlasnika koji nije vlasnik jer se ne vodi u registru, da je tvrtka Primorje gradnja kojim slučajem kupila zemljište od grada, pa to isto zemljište onda krenula prodavati tamo stanovi. Tu bilo sve u redu. Ne možete vi prodavati prije što ste kupili. 14 dana nakon te konferencije nadležno povjerenstvo donosi pravorijek. Orlanda Tokić nije bila u sukobu interesa, ali izriče nekoliko upozorenja na njen rad. Jutro poslije konferenciju za medije saziva dubrovačka oporba. Pojavljuju se svi osim predstavnika HNS-a. Očito je bilo samo pitanje vremena kad će se ovakve stvari poče događati i pojavljivati, izbijati vani. Mene samo čudi da sama zamjenica kao dužnosnik nije zatražila mišljenje povjerenstva. Vama su poznati slučajevi od prije. Dužnosnik je sam, ukoliko postoji neka mogućnost da bude u sukobu interesa, dužan zatražiti to mišljenje. Jako je čudno da je to gradonačelnik tražio i to u formi jednog zahtjeva. Znači, povjerenstvo nije odlučivalo o sukobu interesa, nego je dalo mišljenje na određeni dokument koji je grad Dubrovnik dostavio povjerenstvu. To je velika razlika i zato želim utvrditi koji je sadržaj tog dokumenta da bi poduzimali daljnje korake. Možda trenutno HDZ hoće prikazati da je problem samo u gospođi Tokić, ali sigurno nije ona pripremala točku, niti je nije samo sudjelovala u pripremi točke, niti je ona jedina koja je uključena. Znači, to zbog toga zahtijevamo da gradonačelnik sve svoje procese u svim upravnim odjelima preispita i o tome izvijesti javnost. Želite li onda izaći s tim imenima, koje odgovore? Pa ne, mi tražimo to od gradonačelnika. Gradonačelnik mora znati kako koje dokumente pripremio i komu ih je dostavio. Ciljate li na neka? Ne. Sat vremena nakon oporbe pred novinare staje Mato Franković i to u pratnji Orlande Tokić, koja se tada prvi put od početka afere i prvi put od kad ju je Franković maknuo s projekata obratila javnosti. Jer ono čega sam svjesna od prvog trena, to je da sam ovoj upravi ja
ujedno najslabija i najjača karika. Sve zbog istog razloga. Najslabija jer ja imam svoju karijeru, ja imam svoju prošlost. Najjača jer baš zbog toga. Nova priča nije tu stala. U veljači 2019. Povjerenstvu za odlučivanje o sukobu interesa stiže nova prijava vezana za Orlandu Tokić. Anonimna. Ponovno se povlači pitanje spornog okrajka građevinskih dozvola i društva Apozito. Do danas na dnevni red sjednica povjerenstva ovaj slučaj nije uvršten. Ova gradska uprava je gradska uprava bez afere. I ova gradska uprava će možda nešto što smo obećali napraviti više ili manje. Možda ćemo negdje i pogriješiti. Ali sigurni budite, u 4 godine našeg mandata mi nećemo imati niti jednu jedinu aferu. A onda se dogodila afera Lokrum koju je otkrila Dubrovačka televizija i zbog koje je smijenjen tadašnji ravnatelj Lokruma Ivica Grilec. Nastavljamo dalje s aktualnostima. Sve više nezadovoljnih stanovnika grada Dubrovnika. Nakon onih u Solinskoj i nekadašnjoj Hvarskoj, nezadovoljni su i stanovnici najvećeg gradskog naselja Mokošice, koji pak već godinama negoduju zbog problema i nedostatka parkirališnih mjesta. Unatoč tome što je izgrađeno novo parkiralište, na njemu rijetko kada ima slobodnih mjesta, a za sve one koji svoje mjesto ne ulove na vrijeme, vrlo brzo stiže kazna. Kako stanovnici tvrde, to se sve češće događa, a razmišljaju i o prosvjedu. Mija Medvidović. Problem s parkingom u Mokošici još uvijek nije riješen. Evo ovako, znači ovaj parking što su napravili, kao da nema se džeo ni da su auti po putu, je pun. Raste broj nezadovoljnih. Mokošani navode kako hitno treba nešto poduzeti zbog gomile kazni zbog parkinga, te kako ljudima dolazi po nekoliko kazni istovremeno. U Facebook grupi Mokošica u srcu nezadovoljni stanovnici navode između ostalo kako nije napravljen dovoljan broj mjesta predviđenih za parkiranje, te da je novih nekoliko mjesta samo kap u moru onoga što bi se u ovom gradskom naselju trebalo napraviti. Kontaktirali smo šefa komunalnog odjela Miha Šutala, no on nas je uputio na gradsku upravu iz koju su kratko kazali kako prometno redarstvo grada Dubrovnika ne naplaćuje kazne u Mokošici. Navode kako su duboko svjesni problema nedostatka parking mjesta u Mokošici, te su upravo iz navedenog razloga pokrenuli projekte i izgradili 200 parking mjesta. Osim toga, u SMS poruci poručili su kako će se sljedeći tjedan održati sastanak s policijskom upravom Dubrovačko-neretvanskom na ovu temu. Iz grada su svjesni činjenice da je u Mokošici potrebno izgraditi najmanje još 200 parking mjesta kako automobili ne bi bili na cesti, a kazali su kako i rade na navedenim projektima. Tražili smo i očitovanje iz policijske uprave zašto se građanima masovno naplaćuju kazne. Na području Mokošice policija sankcionira one vozače vozila koji parkiraju na pješačkim prijelaznima, autobusnim stajalištima ili invalidskim mjestima. Što se tiče ostalih sankcija, policija sankcionira samo ukoliko na parkirališnim prostorima ima slobodnih mjesta, a vozači parkiraju na način da ometaju normalan tok prometa. No u cijeloj priči ostaje pitanje kada će i hoće li se pokrenuti izgradnja dodatnih mjesta na području na kojem je lutrija pronaći slobodno parkirališno mjesto. Na društvenim mrežama stanovnici Mokošice najavljuju prosvjede ukoliko se nešto ne poduzme. A danas su održani izbori u SDP-u. Članovi te stranke biraju svoj glavni odbor, članove predsjedništva kao i predsjednika ili predsjednicu stranke. Podatka o izlaznosti do 17 sati i 30 minuta za Dubrovačku televiziju iznijela je predsjednica Županijske izborne komisije. Danas biramo predsjednika SDP-a Hrvatske, imam ukupno jednu kandidatkinju ženskoga spola i 4 kandidata muškoga, dakle ukupno 5. Za glavni odbor imam ukupno 7 kandidata i kandidatkinja, bira se 4, 2 muške, 2 žene. A za članicu predsjedništva, dakle, imamo 17 ih se bira, imamo prijavljen 48 kandidata. U ovome trenutku, u ovom trenutku još traju nekih 20 minuta i će trajati izbor, imamo 82% izašlih članova. Izgleda kako je peticija koju su građani pokrenuli vezano za Libertasov vozni red barem za sad polučila određenim rezultatima. Iz Libertasa su najavili prilagodbu, a evo o kojim promjenama i linijama je riječ.
Nakon što su nezadovoljne mame odlučile pokrenuti peticiju u kojoj zahtijevaju vraćanje voznog reda, izgleda kako su iz gradskog prijevoznika ovog puta imali sluha za probleme građana te su se odlučili na određene izmjene. Recimo Libertas spaja Lapad i Ploče, dosta adekvatno imaju i ona dva autobusa koja su namijenjena prijevoz učenika koji kreću ujutro u 7:10 i popodne u 13:10 sa Glavice Babinog Kuka, znači oni su 10 minuta nakon na pošti Lapad, kupe učenike sa pošte Lapad. Dodatne polaske imamo na liniji tu iz Mokošice prema općoj bolnici ujutro u 6:15 i u 7:10. S istog mjesta u Mokošici ujutro u 7:15 autobus prevozi većinom studente i đake koji spaja i Ploče i Lapad. Ono što se može nazvati najistaknutijom promjenom jest da će od idućeg tjedna doći do jednog oblika reaktivacije na linijama 2A i 5, što je bio jedan od glavnih zahtjeva peticije koje je potpisalo, mislim, oko 629 ljudi. Zanimalo nas je bili do izmjena došlo bez pritiska građana. Bi, samo je pitanje, bili se dogodilo 5 dana ranije, 5 dana kasnije ili 10 dana kasnije. Cilj je postepeno u skladu sa mogućnostima, epidemiološkom situacijom i epidemiološkim preporukama polako ugrađivati nove linije, nove polaske i nove rute u ono što je osnovica. To je prije svega povezano svih dijelova grada sa ostalim dijelovima grada i povezano svih sa općom bolnicom. Još razmišljaju o tome hoće li linije 2A i 5 imati blago izmijenjene rute, te se traži najbolje rješenje. Idući tjedan ćemo vidjeti hoće li gradski prijevoznik održati svoja obećanja. A u tjednu za nama župan Nikola Dobrosavić četvrti put je imenovan izvjestiteljem u Europskom odboru regija, ovaj put za mišljenje o paketu mjera za proširenje Europske unije. Za naše kamere podijelio je stav o višegodišnjem financijskom okviru Unije. Istaknuo sam da je dobro da postoje veliki izgled da se ti dokumenti i proračun i novi dokument Europa sljedeće generacije da se donesu do konca godine, nadamo se, jer bi time započeli novo razdoblje sa donesenim dokumentima. Dobro je također da su u tim dokumentima ispunjeni neki važni naglasci koje smo imali u svom mišljenju, a to je da se zadrži razina kohezijske politike, zajedničke poljoprivredne politike, da se ne smanjuje, odnosno ne povećava sufinanciranje projekata Europske unije koji se financiraju iz fondova Europske unije. Nastavljamo pratiti situaciju s koronavirusom. Iz gradske uprave javljaju kako je u samoizolaciji zbog kontakta sa zaraženom osobom zamjenica gradonačelnika Jelka Tepšić. Ističu kako zaražena osoba nije djelatnik gradske uprave. Stožer civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije izvijestio je kako je u posljednja 24 sata zabilježeno 10 novih slučajeva zaraze. Riječ je o 6 osoba iz Dubrovnika, 2 iz Slivna, 1 iz Metkovića, te jednoj osobi koja nema prebivališta u našoj županiji. Nažalost, jedna osoba je preminula, a riječ je o 65-godišnjakinji iz Konavala. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 15 pacijenata pozitivnih na COVID, od kojih je dvoje na respiratorima. U samoizolaciji u našoj županiji nalazi se 347 ljudi, a u posljednja 24 sata nije zabilježeno kršenje te mjere. Na razini države zabilježeno je 212 novih slučajeva, pa je broj aktivnih oboljenja u Republici Hrvatskoj 1333. Na bolničkom liječenju je 271 pacijent, od toga 25 na respiratorima. 3 osobe su, nažalost, preminule. Zajedničkim nastupom ansambla More Love i komornog sastava Dubrovačkog simfonijskog orkestra sinoć je u Kneževom dvoru zaključen 8. tradicionalni međunarodni glazbeni festival Dubrovnik u pozno ljeto. Glazbenici su u suradnji s orkestrom izveli obrade dijela najvećih hrvatskih skladatelja Luke Sorkočevića, Blagoja Berse, Jakova Gotovca, Dore Pejačević, Ivana Plemenitog Zajca, Vatroslava Lisinskog, Borisa Papandopula i Iva Tjardovića, ali posebnu izvedbu pripremljenu isključivo za ovaj koncert Život je lijep iz mjuzikla Dundomaru je skladatelja Đela Jusića. Thank you.
I stigli smo do sporta. Sve je spremno za zeleni dan nogometnog kluba Sokol iz Dubrovke. Nakon nekoliko godina uprava je napravila novo igralište te nastavila bogatu tradiciju kluba. Mladi su dobili priliku igrati u svom mjestu, a upravo će nedjelja 27. rujna biti upisana u povijesti ovog kluba. Radovi na igralištu su krenuli 15. siječnja ove godine, a radili su svi kojima je Sokol u srcu. Znalo je na igralištu biti po 50 ljudi, svi su pomogli na svoj način. Gledajući ove kadrove, jasno je kako se entuzijazam svih koji su radili i pomogli klubu te mladima za budućnost itekako uvelike isplatili. Predsjednik kluba i više nego zadovoljan i sretan ostvarenim. Uspjeli smo završiti kompletno igralište. Sređivali smo unutarnje prostorije, igralište kompletno, tribine, evo vidite sami, izgleda to jako dobro i lijepo. Puno se radilo, trudilo, uključilo se cijelo mjesto i ljudi iz grada i osvakle su pomogli. Mislim, jedan entuzijazam, veliki broj ljudi nas prati. Bogu hvala, evo, sve ide svojim tokom i uspjeli smo završiti do ove sezone kako što smo i planirali. Napravljeno je novo igralište, dvije velike slačionice te prostorije za službene osobe uključujući i dodatne sadržaje. Radilo se dan i noć, a predsjednik Hendić ističe kako se sutra očekuje cjelodnevni program, to jest spektakl u ovom malom, ali zapravo velikom mjestu svih zaljubljenika u Sokol. Dugo godina je ovo mjesto stagniralo na sportskom nivou i nije se igralo nekih tu više od 10 godina, 12-13 godina, tako da iščekuje se prva utakmica i evo ovaj putem pozivam sve koji mogu doći, neće požaliti, vjerujte mi, bit će jedan, samo da vrijeme pusti, bit će jedan pravi spektakl. Zeleni dan nogometnog kluba Sokol kreće u 13 sati zabavnim programom u centru Dubravke. Nastavlja se utakmicom drugog kola županijske nogometne lige u kojoj će Sokol ugostiti nogometni klub Gusar iz Komina. Iz kluba očekuju kako će debitantska utakmica na novom igralištu biti zaključena velikim slavljem. Teško je prognozirati, ali ja se nadam uz domaću publiku i podršku ljudi s tribina da ćemo mi uspjeti pobijediti. Ipak, neovisno rezultatu, nakon utakmice se očekuje zabava do dugo u noć, a zaključak svega je kako ovaj sportski događaj ne smijete propustiti. Nastavljamo i dalje s nogometom jer je prije nekoliko trenutaka završena utakmica treće lige Jug između Gošk Dubrovnika 1919 i nogometnog kluba Hrvace. Kolega Davor Lopin pratio utakmicu na stadionu u Lapadu, a s najnovijim informacijama s utakmice premijer rukometne lige javlja se iz dvorane Gospino polje. Davor, jesu li nogometaši Gošk Dubrovnika 1919 bili i ovaj put uspješni? Pozdrav Daniela, tebi i svim gledateljima Dubrovačke televizije. Nažalost, nisu uspjeli. Nisu uspjeli, ponovili su poraz kao iz prošlog kola protiv Neretvanca u Opuzenu. Poraženi su 2-1. Poraženi su ponovno 2-1 u sudačkoj nadoknadi. Nakon što su poveli u 48. minuti preko Balda Cicjelja 1-0, gosti su stigli do egala u 71. minuti, a potom u 91. minuti došli do preokreta, a kasnije i sva tri boda Euro pogodili Štimca iz nogometnog kluba Hrvace. Trebam istaknuti da je kiša natopila teren u Lapadu, bilo je doslovno pa nemoguće igrati, jest da je bilo na tribinama 50 onih najvjernijih navijača, međutim ni oni nisu pomogli danas nogometašima Goška koji su drugi put uzastopno pali u nastavku utakmice. Pali su kao i Opuzenu u posljednjih 15 minuta, sjetimo se samo i te utakmice kada su poraženi 2-1. Trebam istaknuti, u prvom poluvremenu je bilo samo ispitivanje snaga bez izrazitih šansi. Poluvrijeme završilo 0-0. Na kraju, kao što sam već i rekao, gosti su osvojili sva tri boda pobjedom 2-1. Na kraju trebam istaknuti i dvije zanimljivosti. Jedini pogodak danas postigao je Baldo Cicijel, to mu je bio 60. pogodak u dresu Goška, a ukupno 99. utakmica za Šimuna Horvata. Još zaista spomenuti je i rezultate naših županijskih predstavnika. Nažalost, bez pobjeda danas Gošt je poražen na stadionu Lapadu, kao što sam i rekao, 2-1. Neretva iz Metkovića na gostovanju kod Primorca iz Biograda je poražena 2-1. A Blatski športski klub Zmaj na svom je terenu odigrao 3-3, iako su već u petoj minuti imali vodstvo 2-1. Sutra, u nedjelju 27. rujna, igraju Sloga i Jedran Luka Ploče, te Neretvanac iz Opuzena koji je gost u Raniji.
Nakon nogometa nastavljamo sa sportskim minutama u dnevniku Dubrovačke televizije ovdje iz dvorane Gospino polje. U tijeku je prvo kolo premijer rukometne lige. Kao što možete vidjeti iza mojih leđa, u tijeku je upravo time-out rukometnog kluba Hrvatske mladeži Dubrovnik, a u tijeku je 26. minuta. Dubrovnik, nažalost, gubi 12-7. Početak nije bio dobar, gubili su domaćini 4-1. Prvi pogodak na utakmici i to ove sezone postigao je Tomislav Radić u 4. minuti. S nama je sad malo će ipak više reći utakmici kapetan Maro Dabelić, koji nažalost evo jest na tribinama na nekakoj vatreniji. Ali što bi Maro bilo da si bio na terenu? Pa nervoza je svakako, prva utakmica i dečkima isto. Šta reći, loše smo otvorili utakmicu, pokušavamo se cijelo vrijeme nekako vratiti. Bili smo blizu na 2 razlike, sad su oni opet dvojili na 5 razlike. Ali evo, treba, što trener govori, ubrza loptu u napadu, pogotovo ulaziti malo više na 2 metra krila Hrvoje i Bušelje, tako da se malo rašili zona, da, jer 5-1 obrana je stvarno dobra. A u napadu moramo zbiti, igramo dobro, Ševo je dobar. Rukomet se igra 60 minuta, znači stvarno moramo stisnuti svih 60 minuta i mislim da bi mogli izvući povoljan rezultat. Najraspoloženiji trenutno u sastavu Dubrovnika je Tomislav Radić, 3 pogotka. Pa jest, Tom igra dobro, malo je sad odmaro par minuta da se odmori i evo sad je opet u igri, mislim, evo. Potrudit ćemo se sad -6, šta reći, još 20-35 minuta do kraja utakmice, pa tako da evo, susrećen želim. Što se tiče tvoga nastavka sad u Premier Ligi, što je točno, o čemu je riječ, kakva je ozljeda? A imam problem s ramenom, kalcifikat imam u ramenu, moram ga razbijati, vidit ćemo, evo, neizvjesno je da li će ovaj tjedan, sljedeći tjedan, da li će uopće više moći normalno funkcionirati, sve u rukama doktora, tako da vidit ćemo. Mara, evo, možeš li potvrditi ili demantirati informaciju je li neizvjesna je sudbina rukometnog kluba Hrvatske mladeži Dubrovnik, je li jučer uprava održala sastanak sa igračima? Jes, istina, jučer je uprava održala sastanak sa igračima. Mislimo da ćemo izvući pozitivan rezultat, grad je obećao pomoć, neke su još firme obećale pomoć, tako da mislim da će biti koji svima, znači nije banja situacija u nijednom koledoru, tako nije ni kod vas, ali evo, ja se nadam da smo ipak Dubrovnik, da ćemo to izvući, da će sezona biti okej. Maro, hvala ti lijepa i sretno svakako dalje. Evo, kao što smo i čuli, nadamo se da će rukometni klub Hrvatske mladeži Dubrovnik i dalje ploviti premijer rukometnoj ligi. A na kraju, 27. minuta, u Gospinom polju rukometni klub Hrvatske mladeži Dubrovnik protiv rukometnog kluba Poreč gubi 14-7. S ovim rezultatom, ali na kraju nećemo zaključiti s negativnom vijesti, trebam istaknuti na kraju i pobjedu stolnoteniskog kluba Libertas Marin Color u Splitu. U prvom kolu HEP Super Lige slavili su s čistih 3-0. Eto, sa sretnom vijesti završili smo sport u dnevniku Dubrovačke televizije za danas, ali i ovaj tjedan. Svakako ostanite i dalje uz nas, a mi se vidimo i u ponedjeljak. Vrijeme je u danima pred nama nestabilno, slijedi i vremenska prognoza. Sutra će na Jadranu i predjelima uz njega biti promjenjivo, povremeno uz kišu, osobito poslije podne i navečer, kada će lokalno biti izraženih pljuskova i obilne oborine. Slabi umjeren istočni i jugoistočni vjetar prema kraju dana će okrenuti na sjeveroistočni i jačati. Na Jadranu umjereno i jako jugo, popodne i olujno, a na sjevernom dijelu u okretanju na buru. Najniža jutarnja temperatura zraka od 4 do 10, na Jadranu od 11 do 16, a najviša dnevna od 16 do 20 celzijevih stupnjeva, a u gorju malo niža. U našoj županiji sutra će biti promjenjivo uz mjestimičnu kišu i svježe. Puhat će jugo i jugoistočnjak, temperatura zraka kretat će se oko 19 celzijevih stupnjeva, a u moru je 24. U gradu slični vremenski uvjeti, nešto više sunčanih razdoblja moguće je u drugom dijelu dana. Temperatura zraka kretat će se oko 19 celzijevih stupnjeva, puhat će jak južni vjetar. I početak novog tjedna donosi nastavak sličnih vremenskih prilika. Biće promjenjivo uz povremenu mjestimičnu kišu, bit će vjetrovito, pri čemu će vjetar mijenjati smjer od juga preko jugozapadnjaka do sjeverozapadnjaka i bure.
Od utorka vjerojatnost za nešto mirnije i stabilnije vremenske prilike. Bit će toplije. Premještanje frontalnog sustava iznad naše zemlje donijet će sa sobom zahlađenje koje može biti dosta neugodno srčanim, plućnim i reumatološkim bolesnicima, osobito u unutrašnjosti zemlje. Kod meteoropata su također moguće tegobe uzrokovane nepovoljnim vremenskim utjecajem poput glavobolje, razdražljivosti, slabijeg raspoloženja i koncentracije, bolova na mjestima ranijih ozljeda i poteškoća sa snom. Uz izbjegavanje suvišnih napora potrebna je i adekvatna zaštita od nižih temperatura u odnosu na prethodne dane. Pratili ste Dnevnik. Provedite subotu večer uz program Dubrovačke televizije i kulinarsku emisiju Zabavna kuhinja od 21 sat. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji, i srdačan pozdrav!